Sveta Katarina Sijenska. Sveta Katarina Sijenska rodila se 1347. godine u Sijeni, u skromnoj obitelji. Sa 6 godina doživjela je viđenje koje je zauvijek odredilo njezin život. Nad bazilikom Svetog Dominika ukazao joj se Krist odjeven u papinsku odoru i pozvao ju da ga slijedi. Kad joj je bilo 15 godina, umrla joj je voljena sestra Bonaventura, a Katarina je tad podnosila veliku bol. Imala je viđenje u kojem joj je Sveti Dominik pružio utjehu. Odlučila je odjenuti habit i pridružila se dominikanskim trećoredicama. Njezina se majka tome protivila, jer joj je već našla zaručnika. No Katarina je bila veoma odlučna. Htjela je slijediti Krista. Kad je imala 19 godina, u mističnom je zanosu doživjela svoje zaruke s Kristom. U jednom viđenju Isus joj je naložio da se posveti apostolatu. Posljednjih 10 godina svog života provela je na putovanjima kako bi uspostavila mir u crkvi, gradovima, pokrajinama i državama. Kad je 1374. godine Italijom harala kuga, Katarina se brinula o bolesnicima, a njezina je molitva mnoge ozdravila. U crkvi Svete Katarine u Pizi 1375. godine, nakon što je primila svetu pričest, molila je pred raspelom. Osjetila je kako iz raspetoga izlaze sjajne zrake. Tad je zadobila 5 rana Isusovih, na rukama, nogama i prsima. Svakodnevna sveta pričest bila je njezin život. Katarina je za vrijeme svete mise, posebno kod svete pričesti, imala milost vidjeti kako kod oltara svećenika poslužuje anđeo sa zlatnim velom u ruci ili kako zborovi anđela i svetih slave i časte Boga za vrijeme žrtve. Nekad je vidjela kako hostija gori kao vatra u rukama svećenika ili kako je Isus Krist prisutan u lomljenju kruha u svakom dijelu. Papi Grguru 11. poslala je nekoliko pisama u kojima ga je poticala da se iz Avignona, gdje je stolovao, vrati u Rim. On ju je poslušao. Pred smrt doživjela je još jednu veliku bol, zapadni raskol, koji je potrajao 40 godina. Kao i Krist kojemu je posvetila svoj život, preminula je u dobi od 33 godine u Rimu. Posljednje riječi koje je izgovorila bio je zaziv krvi Kristove. Sangve, sangve, krv, krv. Papa Pio II. Proglasio ju je svetom 1461. godine, a Papa Pavao VI. Naučiteljicom crkve. Svetu Katarinu Sijensku zazivaju kod tjelesnih boli i iskušenja, zaštitnice Europe, bolničarki, bolesnika te rodne Sijene.